Termin nova normalnost ustalio se u globalnom javnom diskursu, nastojeći pritom definirati društvene promjene uzrokovane pandemijom koronavirusa, nove prakse i načine ponašanja, odnosno nove zakonitosti koje trenutačno definiraju naše živote i našu svakodnevnicu. Upravo je to tema nove izložbe koja je u Noći muzeja otvorena u Velikoj Gorici. Ove je godine Velikogorička galerija Galženica prvi put sudjelovala u Noći muzeja. Tom su prilikom otvorili skupnu izložbu nazivan Nova normalnost, prostori svakodnevnice. Koja se prezentira 6 autora sa 6 serija radova na temu, koja je dosta aktualna, bavi se svim onim što se događalo kroz 2020. godinu i što je zapravo tu godinu obilježilo. A to je pojava koronavirusa u ožujku, prvi oni potres koji smo imali u Zagrebu, zatim ovaj recentni potres i zapravo cjelokupni učinak svih tih događanja na društvo, na društvenu svakodnevnicu, na naše navike, na naše prakse i sl. Možda ćete prepoznati duhovite karikature i ilustratorice Tisje Kljaković-Brajić koje često viđamo na društvenim mrežama. Koja prikazuje kako se taj jedan kao bračni par zapravo nosi za vrijeme te prve karantene s tim događanjima kroz humor, kroz nekakvu zezanciju se nastoje nekako razvedriti. Izloženi radovi svojevrsna su kronika vremena u kojem živimo, a podsjećaju nas na društvenu ulogu pojedinca, na važnost praksi brižnosti, solidarnosti, zajedništva i humanosti. Kako je riječ o aktualnoj temi s kojom se možemo poistovjetiti, očekuje se veći broj posjetitelja nego na nekim drugim programima. Ali opet s druge strane, primjerice rezultati Muzejsko-dokumentacijskog centra bilježe da hrvatske ustanove u kulturi, točnije 74% njih imaju pad posjetitelja od 50 do 100%, što su zapravo jako niske brojke posjećenosti radi svih ovih mjera koje su trenutačno na snazi. Nesumnjivo je 2020. godina ostavila neizbrisiv trag na svim razinama kulture i društva. Izložbu o redefiniranju naših života možete pogledati do 19. ožujka.